je li bio dobar potez, loš? Pa, vrlo jednostavno, ovo nije porez na ekstra profit. Ekstra profit je po definiciji sasvim nešto drugo. To je nešto što firme ostvaruju na način da ni kruh jele, ni kruh mirisale, a profit je legao na račun. To dakle, neočekivani. Znači, ovo je krizni porez. Ovo je tipični krizni porez koji lagano podsjeća na vrijeme vlade Jadranke Kosor. Kako će to konkretno u konačnici izgledati, ne znam. Međutim, mi svakako nismo za to linearno oporezivanje, de facto. Znači, svima isto. Krizni porez u ovom slučaju niti malo ne liči na ekstra porez, jer ekstra, odnosno porez na ekstra profit, je porez koji se po iskustvu zemalja koje su već uvele taj porez prije nekoliko mjeseci, zapravo odnosi isključivo na nekoliko tipičnih sektora kao što su energetika, bankarski sektor i eventualno one djelatnosti koje su dizale svoje marže i čije su profitne marže više nego što je to bilo u posljednjih nekoliko godina. Znači tako je to trebalo napraviti, ne za sve, nego za tako je, to je naš izričiti stav i mislim da bi to onda bilo korektno da se tako uprihođeni novac preraspodijeli prema siromašnijem dijelu našeg društva za socijalne potrebe, za umanjivanje i ublažavanje posljedica inflacije. Pa mi ćemo razmotriti prijedlog u konačnici kada ga vidimo originalno, kako će on biti predstavljen u samom zakonu i na temelju toga ćemo odlučiti da li podržati ili ne. Međutim, vrlo je važno, ovo nije porez na ekstra profite, ovo je tipični krizni porez, u ministarstvu ga zovu još i solidarni porez, dakle on je linearan u svojoj biti, i to je nešto što mi u principu ne podržavamo. Pa, evo. Hvala lijepa.